Frano Mlinar potpisao za talijanski Udineze. Mandžukić i dalje u svojoj seriji pogodaka. Pitanje koje zanima cijelu Hrvatsku, što će odlučiti mladi Radošević? U prijateljskoj utakmici Dinamo bolje od Dinama iz Drezdena, Duje Čop dvostruki strjelac za Modre. Marin Tomasov priznao, tužan sam što nisam završio Dinamo, ali to nije bila moja odluka. Malo nogometni klubovi bojkotiraju nastavak sezone zbog TV prava. Guardiola iduće sezone na klupi Bayerna. Kauboj u velikom naletu, ruše sve pred sobom. Ivano Balić se pojavio na utakmici Hrvatska-Egipat. Šterbik tvrdi, Hrvatska je sjajna, ne igra Balić, ne igra Lacković, a uvijek dođe netko drugi i prođete dalje. Njemci šokirali Karabatića i društvo. Čupić, prvi gol na utakmici, posvetio sam Baliću. Finale Kupa Krešimira Ćosića igra se u Zagrebu u dvorani Dražena Petrovića. Tomislav Zupčić napustio Cibonu i zaputio se prema Litvi. Smušu Parkeru otkaz, Vukovi zasad bez pleja, a Vlado Vanjak novi sportski direktor Cibosa. Lukša Andrić izbačen iz prve momčadice Devite. Žan Tabak srušio Ukićev Panathinaikos, 16. pobjeda za redom KH Laboral. Arena Ice Fever i dalje održava gledatelje budnima, Medvjed i dalje čvrsto na drugoj poziciji. Dona Vekić još jednom oduševila tenisku javnost. Hrvatska u trećem kolu ostala bez predstavnika na Australian Openu, nemoćni i Čilić i Dodik. Sramo je što sam uzimao doping, ja sam prevarant i lopov, priznao je Lance Armstrong slavnoj američkoj voditeljici Oprah Winfrey. Ivica Kostelić na super kombinaciju Wengenu drugim mjestom zabilježio svoje 53. postolje u karijeri svjetskog skijaškog kupa. Slavlje mu je pokvario mladi Francuz Pinturo koji u slalomu bio bolji za sekundu i 17 stotinki. Iako drugi Ivica je bio zadovoljan, ovo mu je već 11. postolje u Wengenu i novih 80 bodova u poretku svjetskog skijaškog kupa. Jučer u spustu nova dva boda i 29. mjesto s Lauberhorna, a danas je Ivica doktorski odvozio slalom za fantastično treće mjesto i još jedno postolje u njegovoj karijeri. Drugi je bio Hirscher, a prvi Felix Neureuther. I ove sezone, zajedno u svakom laufu, Hrvatska skijaška reprezentacija i VIP.